Ni ove godine u Macoli nije nedostajalo pjesme i napetosti. Pub kvizovi su posljednjih godina uzeli maha u Hrvatskoj. Ipak, daleko najpopularniji je kviz Nogometne ikone, kojeg cijele sezone svakog četvrtka u 6 hrvatskih gradova istodobno igra oko 400 ljudi razvrstanih po ekipama. Veliko finale okupilo je 34 ponajbolje ekipe u Hrvatskoj. Drugu, bitku za Macolu, otvorio je video pitanje ni manje ni više nego Stipe Miočić. On 11. April last year, UFC came to Croatia at Arena Zagreb. The main event was the Saracens vs. Rothwell, and one Croatian national team player was sitting in the first row. He was one of my favorite players and an MMA fan. Who is he? Na meniju je bilo 50 itekako teških pitanja, od slikovitih, grafičkih, video pitanja do raznih asocijacija. Osim Miočića, video pitanja su postavljali Robert Njaz, Andrej Kramarić, Davor Mladina. Ipak, najveću euforiju izazvalo je pitanje Nives Celzijus. Radi se o Brnicu Hajduk, koji je za Hajduk debetirao 98. i 8 sezona skupio 160 prvenstvenih nastupa. Pa osjećaj izvanredan, ne mogu opisanost, ono, kao što sam rekao, već sam presrita sam, ispunjen i ponosan što smo ovo napravili uopće, što smo došli do ovdje, iz ničega je nastalo svašta i svaka čast svima koji su sudjeluju u ovome. Da je ovo godina riječena, kada je nogomet u pitanju, vidjelo se i na ovom finalu. Prva dva mjesta otišla su riječkim ekipama, frizerskom obrtu Taribo West i osvajačima Sestrama Šegetin. Sestra Šegetin, dame i gospodo, propasina i druge sezone. Nastavljamo na objektu. Gledaj da smo tempirali formu taman za kraj, osjećaj fenomenalan, valjda kad, smo ono, nas, kad su nas prozvali, to je bio ono, erupcija oduševljenja, stvarno fenomenalno, pogotovo dvije riječke ekipe, makar bi ja zbog dresa rekao da je jedna sušačka, jedna riječka, ali neka dvije riječke ekipe, valjda je naša godina ono, i sutra pa ćemo vidjeti. Organizatori sljedeće godine najavljuju ovaj kviz u još više gradova, stoga ako mislite da znate puno o nogometu, Nogometne ikone su pravo mjesto za vas, jer... Svi ljudi se okupljaju, pa makar, ne znam, svojim prijevozom, makar sve sami financirali iz Osijeka dolaze da treba, ne znam, došli bi iz Minhena bi došli ljudi, jer je stvarno ono, što se tiče toga, stvarno je ono, ne znam, stvar je takva kako je, te nogometne ikone, jednostavno zaraza, da.